Idemo, tema 2. Ovako, znači... Kaže... Da u vremenskom razdobu od lipnja do rujna 2022. godine uprava dovede u Dinamo sljedeće igrače za koje uvjete dolaska prethodno dogovorio Zdravko Mamić. Znači sljedeće, ja nisam uprava od 2015. godine, ali su me ljudi iz kluba zvali stalno, uključujući njega najmanje. Ali drugi ljudi, svi su me zvali, od predsjednika, predsjednice uprave, do svih drugih službi su me zvali i uvijek bi me pitali nešto, što vi, gospod Zdravko, mislite? Šta bi vi u tom slučaju napravili? I sad slušaj ovo. Taj glupi, primitivni, bivši policijski djelatnik, koji ne zna da je lopta okrugla, misli da lopta skače jer je žaba u lopti, on kaže, pa mi smo upravo odbili, kaže, predlagao je pjacu Marka, koji ima 27 godina, koji nam je podario 25 miliona eura od njegovog transfera, dao vrlo važne golove u našoj karijeri, rođeni Zagrepčanec, čovjek koji je ponikao u Dinamu, koji je osobno mene nazvao i rekao, gospod Zdravko, možete li pomoći? Ja bih htio se vratiti u Dinamo kao slobodan igrač, nikakvih transfera nema, vrlo pristojna plaća, možemo to i uvjetno dogovoriti, želim revitalizirati svoju karijeru u Dinamo. By the way, Pjaca je u toj sezoni, prije nego što me nazvao, participirao ukupno u 44 utakmice, ne naravno po 90 minuta, ali participirao 44 utakmice i nakon toga me je zvao i molio me da, kad sam to Čačiću rekao, čovjek samo što se nije ispovraćao. Kačavenda. Dinamo i uprava u kojoj i taj Antonić su htjeli platiti Lokomotivi prije 7-8 mjeseci ili 6 mjeseci 5 miliona eura za Kačavenda. Lokomotiva ga nije pustila u Dinamo za 5 miliona, ali i Kačavenda i njegov otac i njihov menadžer su odbili ići u Genovu za 8,5 miliona eura. Genova je došla s privatnim avionom na Kajzericu po Kačavendu i oni su odbili da idu u Genovu za 8,5 miliona eura. Pričam to sve u svjetlu što Kačavenda predstavlja. Bio je jedan od, ako ne najbolji, jedan od najboljih igrača mlade reprezentacije koja se plasirala na prvenstvo Europe. Na Transfermarktu je prije godinu dana vredio 4,5 miliona eura i danas mu je procjena 4,5 miliona eura i ima samo 19 godina. I Kačavenda, unatoč što se povrijedio križne ligamente, on je sad kad ja s vama pričam već počeo trenirati sa momčadi. Ja sam kao iskusni lisac koji znam kako je teško doći do velikog nogometaša. To se zove u pravom trenutku na pravom mjestu. Znajući za situaciju Kačavendinu, odnosno nogometnog kluba Lokomotive, ja predložim klubu da se s Lokomotivom dogovori za 3 miliona. Pazite, 5 smo htjeli platiti, nije htio išao za 8,500, 4,5 je procjena Transfermarktu, najbolji igrač naše mlade reprezentacije, za pišljivih 3 miliona. Za mene pišljivih. Jer Kačavenda, ako bude zdrav, vrijedit će 33. E ta budala ismijava moj prijedlog oko Kačavende, jer on je budala, nogometna budala. I naravno Kačavendu ne dovedemo. Kad Kačavenda bude za godinu, dve dana, jedan od boljih igrača u Europi, koga će to uopće biti briga za to? Da li postoji rizik da Kačavenda zbog te povrede koju je imao, koju je sanirao, da bude ponovno? Postoji. Da li postoji mogućnost da ne bude nikad? Naravno da postoji. Da li postoji da meni sad dok pričam s vama cigla, ovaj strop pada ne malo? Postoji, ali ja sam gotovo siguran da neće pasti. Omeragić.
već 6 mjeseci ih upozoravam i činim sve da u Dinamo dođe Omeragić igrač Ciriha, kojem sada za 4 mjeseca isteće ugovor, što znači da je slobodan igrač. Omeragić ima 20 godina, na Transfermarktu je sad kad s vama razgovaram 6 miliona eura, a prije 2 mjeseca je bio 8 miliona eura. Ali kako ne igra jer ne želi produžiti ugovor sa svojim matičnim klubom, klub ga je stavio na klubu i kad ne igra cijena na burzi pada. Ali čovjek ima 20 godina i 100 i nešto utakmica već odigrao za prvu momčad Cirika. Pa šta to znači Čačiću i Antoniću? Pa to njima ništa ne znači. A u svjetlu da sam znao da Čačić već 6 mjeseci govori da ga uopće ne zanima Dilaver i da ga uopće ne zanima Teofil, zna se da je Josip Šutalo stalno na izlaznim vratima i da će otići, ako ne u zimu, da će otići u ljeto u velikom transferu, a trener je bio sklon i da Perić ovdje, koji je sigurno jaš kolosalan igrač i jedan neviđen karakter, nije imao problem sa tim Perićem da on isto iz kluba. I naravno da sam pitao, pa dobro, dečki, molim vas, ali ko će igrati? Ko su ti igrači koji će zamijeniti te igrače? I naravno da sam im predlagao Omeragića, da sam im predlagao Barišića iz Osijeka. Barišić ima 21 godinu. Vidjet ćete kakav će taj Barišić biti igrač. On već sad je neviđen igrač, ima 21 godinu. Znači, ja sam predlagao Omeragića 20 godina, Barišića 21 godinu i u momentu kad sam ja predlagao Omeragića, on je bio 8 miliona, Barišić 1,5 miliona, to je 10 miliona eura. Ovaj je trebao doći kao slobodan igrač i zato je bila ona plaća koju su tražili igrač i agenti da bude provizija visoka, cijeli paket bi taj došao 2 miliona, pod uvjetom da on dođe kao slobodan igrač, a ako bude se Cirihu morala platiti obeštećenje, jer smo mi željeli njega dobiti već sad u zimu, njemu formalno u ljetu ističe ugovor, nijedan euro ne košta. Ali da bi se Dinamo pripremio za ljeto, da bi se on uigrao sa momčadom, otišao je Dilar, a možda ode još neko drugi i ne mogu otići, dobro bi bilo da se Omeragić adaptira sada već na Dinamo, da se sad potpiše ugovor i naravno onda u tom slučaju to što Cirihu je trebalo biti, što on spominje, to bi platili agenti i otac i sin iz tog novca koji su tražili za potpis. Beljo bi već bio u Dinamo. Beljo će vrediti milijardu. Ne znam da li je odabrao pravi klub što je Augsburg, Beljo će vrediti milijardu. Neslučajni igrač, talent. Neslučajni. Čovjek Beljo ima 20 godina. E sad, pazite, znači ovako, Beljo 20 godina, Brekalo 24 godine, Barišić Štoper 21 godinu, Pjaca 27 godina, Kačavenda 19 godina, Omeragić 20 godina, sad kad s vama razgovaram, cijena im je na Transfermarktu 30 miliona eura. Ti ćeš nepismeno đubre Antoniću, ti ćeš pričati o nogometu, pa ti ćeš voliti nogometni klub, pa ti ćeš Čačiću upropastiti moj Dinamo jer te to uopće ne interesira, jer nemaš energije, nemaš strasti. I sad smo mu još dali ugovor na dodatnih 1,5 godinu, tako da u najvažnijem trenutku, u najvažnijem trenutku u povijesti ovih prostora, koji je to najvažniji trenutak? Mi ulazimo sa Čačićem koji je svoju situaciju riješio. Dobit će od Dinamo u 2 godine 2-3 miliona eura i nije razvio ni jednog mladog igrača, ne briga ga za mlade igrače, ne briga ga za budućnost Dinama i mi 24. godine, kad je reforma Lige prvaka, znači 24. godine je reforma Lige prvaka, kad se igra skupinama, sad se igralo 4 kluba, ovdje će se u skupinama igrati 9 klubova, svako sa svakim. I još nakon toga dodatne 2 utakmice kvalifikacija za Europa ligu, što znači da će klub koji bude participirao u grupnom natjecanju Lige prvaka igrati 10 utakmica. Danas to, kad ja s vama pričam, je budžet UEFA već napunila 65% više nagrade nego što su bile u ljeto ove godine.
A bit će 100% veće nagrade. I tada, ko će za godinu i pol dana igrati u toj Ligi prvaka, će biti vječno u toj Ligi prvaka, jer će se odvijepiti toliko financijski, da ga više drugi klubovi neće moći pratiti, kao što sam ja napravio sa mojim suradnicima ovaj Dinamo koji niko ne može pratiti. E ta godina 24. ko to bude tamo, to je za njih tabula rasa. To je za njih tabula rasa. To se zove plan, to se zove vizija, to se zove znanje. Znači imaš situaciju, danas žao mi je da nema, mislio sam da vam ono crtam na tabli, znači sada biti prvi u ljetu, zatim u ljetu ponovo ostvariti plasman u Ligu prvaka, osvojiti novu titulu i stvoriti u tom cijelom periodu momčad koja će 24. biti u tom grupnom natjecanju Lige prvaka, onda možemo i kupovati igrače, možemo i stvarati momčad, možemo i graditi stadione i sve sami kad se to dogodi. A to je sutra, to je znanje, to je vizija. A ovo što on nudi, on propaštava i denucira naš vlastiti klub koji su generacije i generacije stvarale, a poglavito moji ljudi i ja posljednjih 20 godina. Zadnja primjedba na Čačića. Mi smo doveli igrača Osijeka Bočkaja za poziciju lijevog beka. Mi smo doveli Danijela Štefulja, ne Danijela, je Štefulj, lijevog beka iz Rijeke u transferu 1,5 miliona eura da bi riješili dugoročnu priču situacije u Dinamu lijevih bekova. Pa kako ćemo riješiti situaciju lijevog beka kad isti čas kad si došao si i jednog i drugog stavio na klupu, a stavio si Ljubičića kojeg smo doveli isključivo za poziciju veznog igrača. Ljubičić je jedan od potentnijih igrača Europe na poziciji, ako se igra u paru dvije šestice, onda je tu Ljubičić, ili ako se ne igra s jednom šesticom, onda je Ljubičić osmica, ljevak, koji nam je trebao, takav motoričan ljevak, karakteran, može ponavljati bezbroj godina i tako dalje, ima takvu muskulaturu da je baš prava nogometna životinja. I sad ti, niti smo dobili veznoga kojeg smo htjeli povećanje, niti smo riješili pitanje beka. Pa jebe se njemu što će to propast, ali da sam ja u Zagrebu, onda dečko moj, onda igra lijevog beka, igra Bočka ili Štefulj. Ali on sad može raditi šta god hoće, nema ga ko niti pitat, niti preispitat, niti se oni može s kim verbalno sudariti, ko, a inače tako jedan prepotentan i jedan bezobrazan tip kojeg uopće ne zanima ničije mišljenje i misli da sve zna. Prema tome, ja u njemu, iako bacam sada klin pod noge mog Dinamo, ja se borim za Dinamo da ukažem na vrijeme što će nas snaći ako to ne promijenimo, a vrijeme nam curi, a neke stvari više ni ne možemo promijeniti, jer evo gospoda su se požurila, da je mi s ničim izazvani daju gospodinu još jaču ulogu u sljedećih godinu i pol dana u našem Dinamu. E sad, da se vratimo, samo da vam kažem detalj. Šta znači strategija? Do prije i pol godinu i pol dana je bio moj brat Zoran Mamić trener Dinama i sportski direktor. Pa se vi sjećate da je Zoran Mamić stavio Guardiola na lijevog beka? Zoran Mamić ga je stavio na lijevog beka, a kako je sve potaklo? Moram radi povijesne istine, moram ponavljati kad vi nećete, kad vi sudjelite u falsificiranju. Kao, sad ću se vratiti, a vratit ću se na Guardiola. Jer sve je oko mene u mom životu falsificirano. Vraćamo se na mog mlađeg brata. Sportski direktor i trener osvojio 28 trofeja. I samo u kratkom njegovom djelovanju kao trenera Dinama ovo u zadnje vrijeme
smo mi prodali igrača za 150 milijuna eura. Jer je moj brat vodio, znajući potrebe Dinama i potrebe kluba i gradeći viziju zajedno sa menom, u isto vrijeme vodio na pripreme, slušajte dobro, Sosa, Brekalo, Benković, Olmo, Gojak, Moro. I vi izračunajte transfere koje smo napravili. Ja prije 4,5 godine dolazim u Hercegovinu. Kod Dodiga na sportskom centru u Međugorju se igra turnir i svake godine dolaze djeca iz regije i Dinamo dolazi sa 4 ekipe. Igra se jedna utakmica, oko mene 20 ljudi iz Dinama, znači trenera, fizioterapeuta, pomoćnih trenera, golmana, tehničkih lica i moji neki prijatelji čak imaju tu dvojica koji sjede iza vas u prostoru. I ja gledam utakmicu i ja kažem, koji je ono igrač? Pa kaže Guardiola. Pa nisam vas to pitao jer meni to ništa nije značilo u tom momentu Guardiola, nisam dao za njega. Pa ja kažem, šta radi taj tu? Koji je to uzras? Kaže, 16 godina. Pa šta radi tu? Ja digrem telefonsku slušalicu ispred svih njih. 20 ću i dovesti svjedoka. I kažem, nazovem mog brata koji je sportski direktor, a Bjelica je trener. Ja kažem, Buraz, vidio sam ovdje nogometno čudo. Odmah ga diži u prvu momčad. Sve dalje je poznato. Zoran zamoli Bjelicu da ga stavi u prvu momčad. Kako kod Bjelice nije igrao jer je Bjelica bio okupiran prvenstvom i Europom, Zoran naredi Jovičeviću, treneru Šahtara koji vodi našu drugu momčad i Guardiol igra za drugu momčad. Dolazi Zoran nakon Bjelice za trenera i Zoran odmah Guardiola stavlja gdje? Stavlja ga na poziciju beka jer nemamo gdje druge, a treba klub živjeti, treba zaraditi. I nije Zoran glup, nego zna da on to može i stavlja ga na ljevog beka. Zoran ispada iz Lige prvaka protiv Ferencvaroša, ako se sjećate kad je Guardiol sudjelovao kod onog gola kad je u Zuni išao, iako ja mislim da Guardiol nije kriv. Svi vi novinari ste pričali da je Zoran nema pojma, da je stavio mladog igrača kao zadnjeg čovjeka, da smo zbog toga ispali iz Lige prvaka. Danas o Guardiolu cijeli svijet priča. Guardiol je već nahranio Dinamo sa 20 milijuna eura, nahranit će ga ako Bog da još sa 20 milijuna eura. Svi vi koliko ste imali ste zanijekali i pričate o ribarnici, o Zetovcu, o učiteljici u školi. Samo ne daj Bože da bi neko napisao da su braća Mamić sudjelovali ili otkrili tog Guardiola. Kao što i u slučaju Modrića i u svih drugih igrača. Treba zaboraviti ulogu braća Mamić. A istina je da smo mi izmislili, naravno, sve vredne ljude, mi smo usmjerili kvalitetu. Druga situacija, Zoran je trener, Guardiol je otišao. Zoran je trener, odnosno Krznar ga je naslijedio, i kako su on i Krznar meso i noka, dva prijatelja, ja tu isto imam savjetodavnu ulogu, mi kažemo kako imamo otvorenu poziciju ljevog beka, sada idemo novi projekt. Novi projekt se zove Franjić. I svi novinari i svi proglašavaju i Krznara i mog brata, ludi za Guardiola, ludi za Franjića. Prodali smo Guardiola, prodali smo Franjića. To se zove znanje, to se zove vizija i know-how. I moraš imati veze, poznanstva i informacije u Europi i u svijetu kojima kakve potrebe, koji klub, koji ljudi odlučuju, ko je sa kime uvezan, ko je u kojem lobiju, koji je naslonjen na koju agenciju menadžersku itd. itd. Pa ja sam živio to 50 godina. Pa kad bi to bilo jednostavno, onda bi Hajduk bio milion godina prvak. Pa Hajduk ima 500 puta bolju energiju nego što ima Dinamo. Hajduk je cijeli Split, Split je Hajduk, Dalmacija je Hajduk, Hajduk je Dalmacija, a Boga mi i 3/4 Hrvatske je Hajduk. Pa ne mogu, jer za to treba znanja. Kojeg znanja? Kojeg tata ima? Ali tate nema, ja ne odlučujem, ja ne mogu biti predsjednik, ja ne mogu biti direktor, ja ne mogu biti uprava, ja to ni nisam, niti imam pretenzije. Da pače, najrađe bi da me nikad niko u životu ne nazove ne iz Dinama nego iz Hrvatske. Evo, ja im dajem priliku, nikad me više nemojte zvati ni jedna osoba iz Hrvatske, niti iz Dinama, nemojte reći da me poznate.
pustite me da živim svoj život, bit ću najveći navijač Dinama, ali pustite me moj život, pustite me na miru. Ja sam prije 8 godina otišao iz Dinama formalno, već će sad biti 5 godina još malo da sam ovdje u Bosni i Hercegovini, pa svaka sekunda ako je vama idiotima, svima problem Mamić, i ako vi idioti svi pišete o Mamiću, pa vi ste ludi ljudi. Pa vi ste ludi ljudi, pustite čovjeka da živi, to jest pustite mene da živim. Ako sam vam ja toliko loš, ako vam ja toliko smetam, nemojte me spominjati, nemojte pisati, nemojte me zvat. Ja ću se ovdje posvetiti svom vlastnom životu, svojim vlastnim projektima i živit ću ko Hađa, ja sam ovdje najsretniji čovjek. Meni jedino boli trenutno u životu i to već dužem periodu nanosi događaj u Dinamu. Jer vidim, kao što vidim sad sebe, vas ispred sebe, kako ronemo u provaliju, idemo 200 na sat, vozimo prema provaliji, imamo kočicu, one kočicu.